Dragi naši najmlađi, dobro nam došli u našu emisiju Mali svijet. U današnjem izdanju donosimo vam sljedeće zanimljivosti. Pratili smo program Dječjeg tjedna u Puli. U gradu Rovinju proglasili smo dječjeg gradonačelnika te posjetili mini predstavljanje projekta Odvodnje. U gradu Umagu razgovarali smo s ravnateljicom prvog besplatnog vrtića u Hrvatskoj. Ostanite s nama. Pod motom Ljubav djeci prije svega, Savez DND-a u suradnji s DND-om u gradovima i općinama već više od 30 godina, prvi tjedan u mjesecu listopada, organizira Dječji tjedan. Ovoga 1. listopada u gradu Puli, Dječji je tjedan započeo zajedničkom fotografijom u Šijanskoj šumi. Nastojimo evo svake godine ponuditi što više aktivnosti. Ove godine smo se stvarno proširili sa mnogim novim događajima za tu djecu. Nekako smo se nakon dugog niza godina vratili u Šijansku šumu, što je meni iznimno drago, jer ovakvu ljepoticu rijetko ko ima i može sa njome pohvaliti. Evo, za danas imamo ovdje najavljeno negdje oko 500-tinjak djece koja će zajedničku poruku Ljubav djeci prije svega uputiti, jer snimat ćemo fotografiju dronom iz zraka. Pridružit će nam se i dogradonačelnik gospodin Robert Cvek i ja se samo nadam da će nas vrijeme poslužiti, evo kiša nešto bi ne bi, ali mi smo jači i od toga. Za moto Dječjeg tjedna uz prepoznatljivu izreku Ljubav djeci prije svega, predložena je i dodatna. Odrasli, imajte u vidu i naše prijedloge. U srijedu, također u sklopu Dječjega tjedna, pulski je gradonačelnik posjetio odjel pedijatrije i rodilište pulske bolnice u sklopu akcije pod nazivom Za osmih djeteta u bolnici. O djeci treba skrbiti 365 dana u godini, no ovo je doista Dječji tjedan i u gradu Puli ga nastojimo obilježiti na različite načine. Jedan je upravo posjeta dječjem odjelu pedijatrije i rodilištu. Veselje, evo noćas je porođeno 6 beba, dakle doista velika brojka, i normalno smo i donirali one potrebne stvari koje su zatražili od nas ispred rodilišta Pula. Ono što veseli, da imamo ipak pozitivne brojke u demografiji. Mogli smo neki dan pratiti da je Pula jedan od rijetkih gradova gdje je upisano više osnovnoškolaraca nego što je bilo lani. Stoga moramo normalno skrbiti o našim najmlađima, demografski trendovi su nam jako bitni i normalno nas veseli što živimo u gradu i regiji gdje su oni u plusu. U sklopu projekta Za osmih djeteta u bolnici ove godine smo odjelu ginekologije donirali 3 baby senzora koji služe za aktivaciju, odnosno alarmiraju sestre kada djetetu stane srce, i 2 izdajalice za rodilje, a odjelu pedijatrije smo donirali 2 oksimetra, to su uređaji koji mjere zasićenost kisika u krvi i otkucaj srca djeteta. U sklopu Dječjeg tjedna naravno svake godine posjećujemo već tradicionalno opću bolnicu i vrijednost donacije 5000 kuna po odjelu. Za program na odjelu pedijatrije pobrinuli su se učenici 4. razreda osnovne škole Vidikovac, a rodiljama su nakon programa darovane ruže. Ali Zvrk, mama viče, nemoj tako, taka viče, hodaj polako, djed viče, mamo ti se žuri, baka opet pita, tko te to juri, ali mene nešto tjera u tek, jer ja sam jedan mali Thank you.
Osim programa u Šijenskoj šumi te Pulskoj bolnici, u Puli se organizirao i ples te vježbanje na pulskim trgovima Forum te Trgu Kralja Tomislava. A krajem tjedna već tradicionalno u društvu Naša djeca odigrale su se predstave Ključarica u izvedbi Teatra Oz. U Rovinju se ovoga tjedna izabrao gradonačelnik Dječjeg gradskog vijeća. Od ukupno 15 dječjih vijećnika, 9 je podnijelo kandidaturu te navelo čime bi se oni bavili ukoliko budu izabrani. Sjednici je prisustvovao i predsjednik gradskog vijeća. Pa prvo moram reći da sam izrazito ugodno iznenađen sa zrelošću te djece. Dakle, vidjeli smo danas na sceni puno toga i demokratskog ponašanja i ambicija i grinte i velike solidarnosti. Dakle, primijetio sam da je zapravo jedna vijećnica glasajući za drugog, za kolegu, njemu doslovno donijela pobjedu, nije glasala za sebe nego je prijatelju omogućila da postane gradonačelnik. Velika zrelost, iznenađujuće koliko su ta djeca spremna, vjerojatno su se malo ispremala, ali ovako dobro se ne mogu spremati jednokratno. Mislim da su to vrlo pametna i vrlo sposobna djeca. Neću se prisjećati kakav sam ja bio u njihovoj dobi, malo smo bili ipak suzdržani. Ali u svakom slučaju, evo, vrlo obećavajuća djeca i vrlo obećavajuće vijeće. Vjerujem da će nam nuditi puno projekata, puno programa i da će nas pozivati na puno aktivnosti. Vjerujem da ćemo im sve želje ispuniti, jer naravno ako budu u okvirima raspoloživog proračuna i naših mogućnosti. A poslušajmo novoga gradonačelnika kao i njegove kolege, koje su programe oni predstavili. Ja sam Nikola Dujmović iz osnovne škole Jurija Dobrile, imam 12 godina, idem u 6. razred. Imam 2 mlađa brata, u slobodno vrijeme pišem pjesme i čitam knjige, idem na aikido i rukomet, na radijsku skupinu, dramsku. Ja mislim da fali u Rovinju kao i u cijeloj Hrvatskoj edukacije, zato što kada postaju sportaši djeca, oni dođu na nogometnu utakmicu, na primjer kažu meni se sviđa nogomet i idu u nogometni klub trenirati, isto tako sa glazbom, dođu na koncert, odu u glazbenu školu. A ako dođe na primjer u znanstveni piknik neko i kaže meni se ovo sviđa, da ja to mogu naučiti, a to je tek za sljedeće godine isti znanstveni piknik ili ima, ne znam, tehnička radionica po ljeti, po jeseni, a nema nigdje ništa gdje možeš konstantno učiti što te zanima. I ja bih želio, ako bi se barem jednom mjesečno držale neka predavanja, radionice, neka skupina koja će educirati djecu, može i odrasle, ko god bude želio. I siguran sam da ima dragovoljaca koji bi to napravili. Znači, ja sam Marta Poropat, imam 11 godina, rođena sam u Puli i išla sam u osnovnu školu Giuseppina Martinuzzi. Sad idem od 5. razreda, sam u Rovinju, u osnovnoj školi Bernardo Benussi. Sad sam u 6. razredu. Prošle godine sam već bila predsjednica razreda i u Puli također 2 godine. Trenutno treniram odbojku u ženskom odbojkaškom klubu Rovinj. Volim glazbu i najdraži školski predmeti su mi tjelesni, tehnički odgoj i matematika. Htjela bih, postala sam pjesnica zato što sam imala dobre ideje. Neke od tih su igraonica u kojoj djeca mogu čak i slaviti rođendane, u kojoj bi djeca išla u proljeće ili jesen zato što zimi ovdje u Rovinju ima klizalište, a ljeti vodene parkove i prekrasno more. Prostor za djecu u institutu. Imamo institut Ruđer Boškovića u kojem se rade istraživanja o moru. I još jedan prijedlog su biciklističke staze kojoj se mogu kretati bicikle da ne smetaju prometu i pješacima na nogostupima, i to je sve. Dobar dan gledateljima TV Nove, ja se zovem Matija Družitić, imam uskoro ću napuniti 11 godina, idem u 5. razred osnovne škole Vladimira Nazora u Rovinju i moj program je bio da se u Rovinju, da bude više radionica i
radionice za djecu i odrasle, da bude više sportskih događanja i da klizalište, prošle godine je bilo klizalište i jako je kratko trajalo, pa bih htio da ove godine traje cijele zimske praznike i djeca previše provode za tabletima, računalima i mobitelima i htio bih da se više roditelji djeca druže, znači da pričaju, da komuniciraju, da igraju društvene igre i da idu u parkiće se igrati, a ne bih htio da su stalno za tabletima, računalima i mobitelima. Ostajemo u Rovinju. Naime, prošlog se četvrtka na glavnom trgu održalo predstavljanje europskog projekta odvodnje vode. Više o samom događaju te na koji su način bili oni najmlađi uključeni saznali smo od gospođe Biljane. Dobar dan, ja sam Biljana Bekić, ja sam članica projektnog tima EKO-INE. EKO-INA je u postupku javne nabave dobila posao informiranja i vidljivosti projekta prikupljanja i odvodnje, pročišćavanja aglomeracije Rovinj. U sklopu projekta postoji niz aktivnosti, jedna od važnih aktivnosti je komunikacija sa građanima i edukativne aktivnosti usmjerene najmlađoj populaciji. Kroz ta mini predstavljanja projekta, vrtičkoj dobi, osnovnoškolskoj dobi i srednjoškolskoj dobi trudimo se razviti svijest od najranijih dana kod stanovnika najmlađih, znači grada Rovinja, za odgovorni odnos prema okolišu kroz manje zagađivanje i štednju voda, a nastojimo im i pojasniti sam proces pročišćavanja otpadnih voda i ponovnu upotrebu tih voda, budući da je rovinjski projekt jedan od rijetkih projekata u Hrvatskoj koji se financira, znači iz EU fondova, a koji tu pročišćenu vodu namjerava koristiti za ponovnu upotrebu kroz zalijevanje javnih površina, znači cvjetnjaka, sportskih igrališta i sl. Danas smo se trudili unutar dječjeg tjedna povezati sa vrtićima i najmlađim stanovnicima i prezentirati im ovaj projekt, nadamo se na njima zanimljiv i atraktivan način. Pridružili su nam se dječji vrtić Neve sa oko 100 djece. Zbog obaveza na drugim aktivnostima talijanski vrtić će nam se priključiti u sljedeće mini predstavljanje koje će biti. Samo predstavljanje je zamišljeno na način da se jedna grupa djece ukratko prezentira ideja nevidljivog grada Rovinja. Znači da oni shvate da se ispod ove površine dešava nešto što utječe na naše živote. A drugo je da im se pojasni proces pročišćavanja tih voda i to se provjerava kroz jedan zanimljivi kviz koji ste vjerojatno i prikazali i koji ćete prikazati snimiti, znači gdje se pitanje zva češće šire i djeca ponavljaju to naučeno gradivo. Nakon toga grupa se rotira i razgleda opremu koja služi za pročišćavanje voda. Znači ovo nam je drugo predstavljanje za vrtićku djecu, prvo smo organizirali u travnju ove godine i nastavit ćemo i dalje kontinuirane te aktivnosti od najmlađih do najstarijih stanovnika aglomeracije Rovinj. Kao što smo to radili i na proljeće, sličnu priču ponavljamo i sada u ovom dječjem tjednu. Djeca su odabrana da im se prikažu naša specijalizirana vozila koja koristimo u sustavu kanalizacije za čišćenje i otklanjanje nečistoća. Jedan prigodan način će im se najjednostavnije moguće objasniti kuda ide prljava voda, na koji način dolazi do uređaja za pročišćavanje otpadnih voda kroz jedan kratki filmić i što se sve može postići sa tako pročišćenom otpadnom vodom. Nakon toga im organiziramo jedan mali kviz znanja gdje ćemo ih moći onda ispitati što su naučili danas i naravno imat će za to jednu prigodnu, dodijeljenu prigodnu diplomu, znači pobjednicima i eto neke male slatkiše.
Ja se zovem Gabriel, imam 5,5 godina. A Gabriel, znaš li ti uopće zašto si ti danas ovdje došao na trg? Znam, da bi naučio di ide voda. Jesi naučio to di ide voda? Da, pejava voda ide u kanalizaciju pa ide u more. Wow, a kako dođe u kanalizaciju? Kroz cijevi. Mm-hmm. A kakav filmić ste vi gledali, mene zanima? Ne znam. Što je na tom filmiću bilo prikazano? I neke bakterice, neke ribice? Da. Šta kaže filmić? Kako se pročišćava voda. Aha, je li bio zanimljiv filmić? Da. A nakon filmića ste igrali neki kviz, je li tako? Da. Kakva su bila pitanja na kvizu? Dobro. Dobro, nije bilo teško? Ne. Ne. I šta sad? Nakon kviza di idete sad? Vidjeti opremu. Kako ti se čini ta oprema? Lijepa. Zovem se Mihajla, imam 5 godina. Mihajla, u koji vrtić ti ideš? U žuti. A što ste došli iz tog vrtića danas ovdje na trg? Da gledamo opremu i... Da... Da naučite nešto? Da. A jel znaš kakvu opremu ćete gledati? Opremu za šta? Za... Nešto je vezano za vodu, je tako? Da. Što ste sad gledali neki filmić i naučili ste nešto o vodi? Šta ste to naučili? Naučili smo... Gdje ide voda. A reci mi, šta ti držiš u ruci? Diplomu. Kako je to diploma? Za šta si to dobila diplomu? Za te odgovore. Dakle, ti si bila najbolja, ili? Ne, nego smo pobjedili, naša grupa. Ja se zovem Ema. Imam 3 godine. 3 godine, Ema, ideš. A u koji vrtić ideš? Gore. A jel ti znaš zašto si ti došla ovdje danas? Jer zato što mogu imati 3 godine i idem u vrtić. Mm-hmm. I onda ste s vrtićem došli ovdje na trg naučiti nešto o vodi, je tako? Da. I onda mi je u vrtiću jako lijepo. A je. Je li tebi jako lijepo u vrtiću? Da. A kako se ti zoveš? Aurora. Aurora, koliko godine imaš? 4 ili 3? 4. 4, dobro. I jeste vi nešto zapamtili što je ova teta pričala o vodi? Da. Šta? Sapun. Uh-huh. Može uprljati. Dakle, ne bi trebali koristiti sapun? Trebamo, jer ne može nam samo voda potrebna biti, jer treba nam sapun da protrljamo ruke. Ma bravo, ali onda sapun uprlja vodu? Da. I onda što nam treba da očistimo vodu? Da. A moja mama svaki dan čisti. Ajoj, pa tvoja mama je dobra, onda ona pomaže da imamo čistu vodu? Da. Aha. I moja mama pomaže. Ma bravo i tvojoj mami. A jel vi perete ruke redovito? Da. Isto. Sa sapunom? Da. Mhm, dobro. A recite vi meni još jednu stvar, što je ova teta rekla? Kad malo zaprljamo vodu, pa je onda pročistimo, tu vodu nećemo onda piti, tako? Ne. Šta možemo sa tom vodom? Možemo zaliti cvijeće. Bravo, šta još? Možemo je zaliti vrt. Bravo, je li ima još nešto? I stablo možemo zaliti. Ma bravo, sve znate. Je li bilo zanimljivo ovaj filmić koji ste gledali? Da. A ćete sad vidjeti ove aparate i uređaje, kamione? Da. Kako izgledaju, opasno i strašno ili fora? Fora! Jej, idemo vidjeti. Mene zanima prvo, kako se ti zoveš i koliko godine imaš? 5,5, zovem se Daniel. Daniel, što si vidio sve ovdje danas? Vidio sam kako se ono pomiče, lijevo, desno, gore, dolje, ide
De, tako, onda smo gledali na onoj maloj kameri, tamo onoj. A, čekaj, mene zanima šta je to što se pomiče gore, dolje, lijevo, desno. Kako se to zove? Cijevi. Cijev. A za šta služi ta cijev? Za usisavanje nečega. Za usisavanje vode. A otkud je usisava? Iz mora. Iz mora. A gdje je onda stavi? Onda je stavi u septičku. A, iz mora u septičku, dobro. Onda, pa izbaci onda septičke. Ali čekaj, tu smo naučili danas kako pročistimo vodu. Dakle, kako prljavu vodu izbaci, pa izbaci novu čistu. Da. Ali ti znaš za što sve možemo služiti tu pročišćenu vodu? Da, za kupanje i vidjeti ribe dok ronimo s maskom. A jel znaš za što služi ova kamera? Da, to znači za gledanje svojih prijatelja i nečeg. A možeš, čak sam vidio i sunce. Ma da. A čekaj, jel misliš da ovi iz odvodnje gledaju svoje prijatelje s tom kamerom ili oni nešto drugo rade s kamerom? Ali može se, može ići u krug. A i naopački. Jel fora? I naopački može ići. Jel fora bilo ovo? Da. Šta ti je bilo najbolje, koji uređaj? Kad sam upravljao oni cijevi. A, ona cijev koja u septičku jamu baca vodu, jel? Da. A reci mi, jel ti pereš ruke redovito? Da. A jel puno vode trošiš onda ili samo malo? Ponekad puno vode pijem. Aha, dobra, ali pit vodu je zdravo, je tako? Da. Voda je najzdravlja. Bravo, bravo. Danas je odabran ovaj mlađi uzrast vrtićke dobi, ali tu su nas očekuju i srednjoškolci i osnovnoškolci. Tako je, već sljedeći tjedan, 9.10. Uključene su u mini predstavljanje i osnovne škole. Budući da je jedan dio aktivnosti same izgradnje sustava prikupljanja otpadnih voda usmjeren na izgradnju 25 km mreže u Rovinjskom selu, aktivnosti sa osnovnoškolskom djecom započinjemo 9.10. u 8 sati ujutro sa učenicima područne škole u Rovinjskom selu, a nastavljamo u gradu sa učenicima ostalih osnovnih škola, uključujući i talijansku školu, tako da vas pozivamo da nas i utorak popratite. Trudit ćemo se da tom uzrastu opet napravimo primjeren sadržaj kako bi polučili krajnje ciljeve informiranja i vidljivosti ovog projekta. Hvala vama. Na kratko odlazimo i do grada Umaga, gdje smo još prije dječjega tjedna razgovarali s ravnateljicom dječjega vrtića Radost o novoj pedagoškoj godini, planovima i aktivnostima za dječji tjedan i nakon, te o samom vrtiću koji je, napomenimo, prvi besplatni vrtić u Republici Hrvatskoj. Dobar dan, dobrodošli u našu lijepu kuću, našu novu ustanovu, odnosno našu novi objekt. Ovako, ove godine, znači pedagoška godina krenula je 1. rujna, ove godine imamo 382 djece upisane u jednu centralnu zgradu i u 6 područnih objekata, u 25 odgojnih skupina. Naime, ove godine smo imali nešto veći broj zahtjeva za upise kako bi primili svu djecu sa područja grada Umaga, a da ne probijamo državne pedagoške standarde, zatražili smo od gradonačelnika suglasnost za otvorenje još dvije nove odgojne skupine, odnosno za zapošljenje 4 nova odgajatelja i jednom spremačicom. Dobili smo suglasnost od gradonačelnika, tako da od ove godine imamo 25 odgojnih skupina. Novo upisane djece oko 108, zbog toga što 12 djece nije imalo uvjete, odnosno nije navršilo godinu dana do 31. kolovoza ove godine. Jako puno aktivnosti u dječjem tjednu će biti, između ostalog, u suradnji sa gradom, odnosno sa društvom Naša djeca i ustanovom Festum. Daće se jedna predstava Trnoružica u našem učilištu, a tu su još i razne aktivnosti koje će se provoditi po skupinama, izlazit ćemo sa svojim izjavama djece prema gradu, ići će se u muzej, razne aktivnosti su već u prvom tjednu listopada, a nakon toga slijede one po našem godišnjem planu i programu razne aktivnosti kao što je obilježavanje Dana kruha, zatim su Svi sveti, pa poslije toga dolaze Božićne radosti, nakon toga maškare tradicionalne u našem gradu,
Tu ima bezbroj aktivnosti, naravno da u svakoj skupini se slijede interese djece, tako da će biti razni projekti koje potiču djeca u svojim skupinama, ali isto tako i ove godine se uključujemo u projekt Istarske županije, institucionalizacija zavičajnosti u dječjem vrtiću. Tako je. Vrtić broji čak 9 hrvatskih skupina te jednu talijansku, a pored toga i područne vrtiće. Područni vrtići, to su područni odjel Mali Princ, to je novi sad otvoreni, mislim to je vrtić koji je već prije radio, pa otvorenjem ovog vrtića nije bilo potrebe da radi, pa se na godinu dana zatvorio, sad smo ga ponovno zbog otvorenja dvije skupine ponovno smo ga aktivirali. Područni odjel Bambi, područni odjel Pčelice, područni odjel Petar Pan, područni odjel Vjeverice u Bašeni, centralni vrtić i ovaj Radost. Nažalost, roditelji su mislili da će to biti kratkog daha, još uvijek je naš vrtić besplatan, to s ponosom možemo reći, zahvaliti našem gradonačelniku i upravi grada Umaga. Sada su svi naravno jako sretni i zadovoljni, nadam se da to naši korisnici cijene i poštuju i nadam se da kada budemo provodili ankete da će se i držati onoga što su upisali u anketama za ljetnu i zimsku organizaciju rada kako bi mogli opstati sa tim besplatnim vrtićem. Imamo vrlo široku lepezu suradnje sa ostalim ustanovama, kako grada Umaga tako i šire. Surađujemo ponajviše sa dječjim vrtićem Čirotondo, zahvaljujemo sa Domom umirovljenika na način da mi imamo radionice u njihovom ustanovu kako bi približili te dvije generacije, ali isto tako i oni dolaze kod nas na razne aktivnosti. Surađujemo sa muzejom, sa Društvo naše djeca, sa vatrogascima, sa policijom, sa folklornim društvom. Zaista imamo jako široku lepezu suradnje sa ostalim ustanovama, a svakako bi se pohvalila i sa suradnjom Centra Veruda za teškoće. Djecu koje imamo mi s teškoćama ovdje i oni, naša djeca znači odlaze na terapije kod njih, tako da je uspostavljena i ta suradnja u najboljem interesu za djecu, naravno. Dragi naši najmlađi, a i vi naravno malo stari koji ste nas pratili, hvala vam što ste još jednu emisiju proveli s nama. Do sljedeće nedjelje, veliki pozdrav!